Evo nas na putu u Banja Luku. I tu se susreću znaci da je nekada ovdje prošla partizanska rulja. Sada se tu sve preporađa na nov život, život reda i rada. U Banja Luci poglavnik ide najprvo k svojim borcima, ranjenim domobranima. Oni su i svoju krv žrtvovali da bi pridonijeli obol čišćenju i oslobađanju tih krajeva od odmetnika. Poglavnikov posjet bio je za njih čas osobite sreće. Poglavnik posjećuje zrakoplovno uzetište. Počast junacima koji su žrtvovali svoje živote u borbi za slobodu hrvatskog naroda. Prema Banjoj Luci. I Banja Luka je saznala da je stigao poglavnik. Prestaje svaki rad, svi se žure da vide poglavnika. Ovo je još jedan dokaz kako narod voli svoga poglavnika i kako mu je zahvalan za tu brigu što je on vodi za mir, blagostanje i napredak nezavisne države Hrvatske. Poglavnika i naroda nema posrednika. On prolazi ulicama, a narod se slobodno skuplja oko njega i prati ga, klikući širim putem njemu i nezavisnoj državi Hrvatskoj. Na mostu prelaze u Bosansku Kostajnicu. Poglavnik posjećuje logor hrvatskih domobrana i podjeljuje odlikovanja. Thank you.